Rat na relaciji Milan Milošević i Saša Mirković ne Jenjava. Otkako je Milan saopštio tokom jučerašnjeg dana da daje otkaz na hype televiziji i time izazvao pravu bujicu komentara, oglasio se i direktor Saša Mirković. Pored toga što su svoje saopštenja izdali na socijalnim mrežama, sada je isplivao i neoboriv dokaz na osnovu kog se može jasno zaključiti ko govori istinu. Objavljen je izvanični dokument kojim se dokazuje da je Milan Milošević dobio upozorenje pred uručenje otkaza, kako je navedeno zbog neispunjavanja radnih obaveza i kršenja odredbi ugovora o radu, kojim je zasnovana saradnja sa Hype produkcijom. Šta u samom dokumentu piše možete pročitati i sami, a kakav će rasplet dobiti ova priča možda možemo i naslutiti, no bit ćemo strpljivi i saslušati obe zaračene strane.